Ako ste kliknuli na ovaj video, vrlo vjerojatno ste gamer. Ako niste, pa evo, imamo dosta fora, slika, malo mjuze. Pustite ljudima malo mjuze, vrtite desnu ruku. Tako da ima i nešto za vas. U svakom slučaju, gaming fanovi među nama će se sigurno složiti da je to jedan od najboljih hobija koji stvarno volimo, ako ne i obožavamo. Ipak, nije sve tako svijetlo. Koliko god ih volimo, neke stvari u igrama ne možemo trpiti. Bespotrebne mehanike, upitni izbori u dizajnu ili jednostavna pohlepa su samo neki na današnjoj listi. Ja sam Fran, a vi gledate 10 stvari koje mrzimo u igrama. Koliko stvari vam stane u džep? Ako ste s planeta Zemlje, vjerojatno ćete reći novčanik, mobitel, ključevi od stana, auta i možda još neke sitnice. A ako ste lik u video igri, taj odgovor će u sebi imati barem 6 vrsta vatrenog oružja, stotine napitaka i teretni brod, ako smo konzervativni. Ipak, sve ima svoju granicu. Većina igara ima proizvoljnu točku nakon koje je 6. teretnjak jednostavno previše. Iako je za prethodnih 5 taman bilo mjesta. Tad vam se lik uspori, dobije razne negativne efekte, a neka ne može ni korak dalje. Ovo možda ima smisla u teoriji, ali u praksi je stalni izvor frustracije jer morate svako malo prekidati igru i čisti inventar, ko da radite u skladištu. Ovo može proći u igrama preživljavanja i nekim RPG-evima, ali uglavnom je gnjavaža koju bi se vrlo rado kotarisali. Znate li hodati? Imate li kontrolu nad rukama i nogama? Neki nažalost nemaju, a likovi igrama su među najčešćim žrtvama. Ne znam koliko puta sam upalio novu igru s prelijepom grafikom, svijetom i zabavnim gameplayom, a glavni lik ne zna hodati. Tu mogu brojiti doslovno sve Rockstar igre, pogotovo GTA 5 i drugi Red Dead, u kojima se likovi kreću ko vlakovi i u kojima se jednostavni pozdrav pretvori u ubojstvo trećeg stupnja. The crafter can now use legendary bear pelt to craft garments. Well, we should... No! Son of a bitch, I did it again! Ovo će dobro proći na sudu. Developeri, ne znam što bi vam rekao. Podmažite te kontrolere. Je li veće uvijek bolje? Dejo, ne mislim na to. Govorim o otvorenim svjetovima. Nekada su predstavljali povijesni tehnološki skok, a danas su stvar koja svaka igra mora imati. Rezultat su svjetovi veliki ko male zemlje i zanimljivi ko pustinja. Iako možda nisu sve u suhim predjelima, većina današnjih igara ima prevelike svjetove koji su prazni ili čak puni sadržaja, koje kao da je napravila umjetna inteligencija. Can you recognize this? Yes. That is the famous ASCII art representation of the Mona Lisa painting by Leonardo da Vinci. U prvom slučaju imate možda čak i lijepi svijet, pun ničega, a u drugom nekoliko misija, slučajnih susreta i neprijateljskih baza koji se ponavljaju kroz čitavu mapu, s malo ili nimalo varijacije. Pa eto, birajte. Ovakve svjetove se ne isplati istraživati, osim ako obožavate pritiskati duplo V ili R1. Onda ćete se stvarno zabaviti. Igre su tu da se opustimo od svakodnevnog života u kojem nam stalno netko zapovjeda. Bilo na poslu, braku ili školi, uvijek ima netko pametniji od nas. Zato nas jako živcira kada uplovimo u novi digitalni svijet i bude ista priča. Radi točno što se kaže, kada i kako. Ako imaš išta protiv, eto ti game over. Imamo puno primjera u svim žanrovima, ali najviše boli u Rockstar igrama. Eto ti otvoreni svijet, bazuka i Lamborghini, ali nemoj se previše zanijeti. Isto vrijedi i za Red Dead 2 koji, iako čini sve da vas unese u svoj svijet, vas opet redovno podsjeća da je riječ o hrpi linija koda koje je neki jadnik pisao 12 sati dnevno. Ako ne radiš točno što ti igra kaže u misijama, nećeš daleko dogurati, što je jako ironično za igru u kojoj igramo kao razmjernik iznad zakona. Al dobro, šta ja znam, ja sam ipak samo glas bez tijela. Napredak je jedna od glavnih stvari koje nas motivira u igrama. Napredak u priči, razinama, a posebice našim vještinama. Gledati kako naš lik evoluira od nepoznatog slabića do poznate prijetnje ili čak boga je nezaboravna avantura. Šteta što je taj napredak tako često, tako dosadan. Govorim o takozvanim skill treeovima, to jest stablima napretka, koji su redovno najgori dijelovi nekih igara. Umjesto da nas nagrađuju s novim potezima, moćima ili bilo čime zanimljivim, oni nas uče stvari koje bismo već trebali znati,
ili pružaju minimalne nadogradnje u postocima. Wow! 2.5% veći damage! Ma svaka vam čast, kapa do poda. Šalu na stranu, ovo je ozbiljan problem koji se ne može riješiti bez nekih temeljnih preinaka u dizajnu, a svi znamo koliko su današnje gaming tvrtke sklone promjeni. 0 bodova, ljudi. Smrt Tifa i Splinter Cella je tragedija. Ali još veća tragedija je što sve danas prolazi pod stealth igrom. Osim Assassin's Creed-a koji je postao stealth samo u imenu, i nemamo nekih većih serijala kojima je šuljanje i zviždanje u grmlju glavni fokus. Barem ne iz ovog desetljeća. Stealth je prestao biti žanr. Pretvorio se u nešto što se doda sa strane da se ima i da se može slagati da postoji više načina igranja. Rijetko da se ove mehanike išta više od obične tipke za čučanj, bacanja kamenja za odlačenje pozornosti i, ako imate sreće, opcije da podarite koji moždani udar. Okej, ovo je možda malo više od moždanog. Za sve nas mazohiste koji vole igrati na najtežim postavkama, igre nas često uzmu u obzir. Ali ne uvijek. Dobro, uzmu u obzir to što se mrzimo, ali ne i to da se volimo zabavljati. Komplicirano je. Cause it's some bull fucking shit fucking... Previše igara misli da povećanje težine znači duplanje neprijateljskog healtha i damage-a s obveznim smanjenjem igračeve. Rezultat nije iskustvo koje nas tjera da postanemo bolji, nego nešto što nam tjera šake kroz ekran. Dodajte još i škrti checkpoint ili save sustav, zapravo nemojte, molim vas. Razumijem da je sve ovo puno lakše od pravljenja dodatnog sadržaja i mehanika koje većina neće vidjeti, ali ako ih već uključujete, pa da ih pošteno odradite. Znate što volim kod igara? Kad ih moram prestati igrat da bi uključao nove stvari. Ja sam rekao volim, mislio sam I hate it, I fucking hate it. A drugčije ne mogu opisati kada aplikacije postanu obvezne za neke stvari. GTA 5 vam nije davao da mijenjate registraciju bez iFruit aplikacije, što zvuči cool, u teoriji. U stvarnosti, dobivate jako loš razlog da prekinete igru za koju ste platili. Gaming industrija je jedno vrijeme bila opsjednuta ovim stvarčicama, ali na sreću su se brzo okanili. Ima ih i danas, ali uglavnom se svode na bonuse koji nisu nikako obvezni. Što se tiče ovih drugih, jedini primjer za koji mogu reći da je bio ok je bila Watch Dogsova CTOS aplikacija koja je predstavila neke zanimljive multiplayer koncepte. Ali ta igra je imala prečih problema. Vid orla, vid tame, vid ti mame. Bitebox poezija. Bilo da ste besmrtni ranger, pljačkaš grobova ili čak Batman, jedno je sigurno. Zidovi ne postoje, barem ne za vaše oči. Ova mehanika, takozvana Eagle Vision ili kako god se zove u toj igri, je nekada bila pametan način da se igraču da prednost na desecima neprijatelja koje mora masakrirati. Također je pružala dobar vizual za stvaranje plana napada, ali polako je postala štaka i izgovor za lijenost. Zašto se potruditi i stvoriti duboke sustave šuljanja kad možeš nalijepiti Instagram filter i otići ranije kući? Wow, jadni ljudi. Ća, sad se baš loše osjećam. Dejo, malo mjuze! Znali ste da je ovo na prvom mjestu. Ako niste, onda vam stvarno dobro ide u životu. Single player, multiplayer, live service, not so live service, nije bitno, monetizacija je svugdje. Na stranu to što igre već poskupljuju, pohlepa nema dna. A ako se želite uvjeriti, otvorite neku popularnu igru. Vrlo vjerojatno će vas zapljusiti devetke, bezbroj boja i neka žalost. Kako smo došli do ovoga? Hoće li se išta ikada promijeniti? Hoće li Deo ikada prestati vrtiti intro? Ne daj Bože. Gaming industrija se stalno mijenja i evoluira, ali sudeći po vrećama para koje donose, mikrotransakcije i agresivna monetizacija će nažalost ostati. Ali mi ćemo uvijek biti tu, puštati mjuzu, vrtiti intro, tako da nije sve tako crno. Došli smo do kraja, ljudi, nadam se da ste uživali. Ako želite malo pozitive, zašto ne biste pogledali video o malim stvarima koje volimo u igrama? Do sljedećeg puta, ja sam Fran, a gledali ste Bitebox Gaming.